S nama Mario Maka Ivanković, trener Hrvatskog športskog kluba Zrinski. Mario, prvi put si ovdje na pripremama u Svetom Martinu na Muri. Kako su dojmovi, kako su uvjeti za rad sa ekipom? Pa jesam, prvi put sam s ekipom na pripremama, da sam već dolazio tu, bio sam upoznat sa svime, ali stvarno ostao iznenađen od smještaja, od kvalitete hrane i terena, što nam je najvažnije, od svih drugog, od popratnih ovih sadržaja, osoblja. Tako evo, na nama je samo da radimo, imamo sve maksimalne uvjete i nadam se da će nas i vrijeme poslužiti kao do danas i ovih ostali par dana, da ćemo odraditi što smo planirali i sretni se vratiti kući. Jedini problem je izgleda ovi komarci. Evo, koliko god se sprijamo stvarno i borimo s njima, ali evo, izdržat ćemo i to. Naravno, izdržat ćemo i to. Iduća utakmica je u četvrtak, ogled sa ekipom Lokomotive. Utakmica sa ekipom Laznije, koristili ste 22 igrača, po 11 igrača u svakom poluvremenu. Kakvi su planovi za utakmicu sa ekipom Lokomotive? Pa evo, bez nekog alibija rekli smo da je ta ekipa s Albancima došla u nevrijeme, više je izašlo njima u susret. Mi imamo svoj plan koji se bazira da budemo 25. tu prvu evropsku utakmicu u nekom optimalnom i dobrom stanju. Ekipa Lokomotive nam je u četvrtak, odradit ćemo utakmicu vjerovatno opet dvije ekipe po 45 minuta, da ostaje svi da napune ti 45 minuta, radimo maksimalno. Evo, večera smo odradili jedan možda najteži trening od kad smo došli ovdje, koji će biti inače najteži, tako da vjerovatno će postojati određena doza umora za utakmicu, ali to je rezultat naravno u drugom planu, da se istrči, da se odradi maksimalno što tražimo od njih, da se niko ne povrijedi i da stvarno iskoristimo ovih 10 dana kroz ove 3 utakmice i maksimalni rad na treningu, da izgledamo što bolje i da napravimo temelj, da nam kasnije bude puno lakše. S nama Marko Čavka, kondicijski trener Hrvatskog športskog kluba Zrinski. Marko, na čemu je naglasak u početnoj fazi priprema i kako igrači podnose napor? Pa da, mi smo praktički prvi dio pripreme odradili u Mostaru, to smo inzistirali čisto da imamo sve igrače pod nadzorom zbog ozljeda, zbog svega za ne daj Bože. Došli smo u nedjelju ovdje u Sveti Martin. Iskreno, za sad sve ide svojim tokom kako i planiramo. Ovaj tjedan smo malo veći intenzitet, malo jači intenzitet nego prošli, tako ćemo ići iz tjedna u tjedan. Danas smo, mogu reći, odradili, ja mislim, pa u stvari jesmo najjači trening do sada. Vjerujem da su igrači umorni, dosta je treninga, svašta je nešto novo, tako da opet mislim da jesu umorni, ali da to odlično podnose, tako da najbitnije nam je sad iz početka da nemamo nikakvih ozljeda. Znači, iduća utakmica pripremna je duela s ekipom Lokomotive. Kakav je plan, koliko se kod igrača još uvijek osjeti taj umor s obzirom na naporne treninge koji su iza njih? Pa gledajte, sad iskreno vjerujem da će biti na toj utakmici umor, ali to nam nije glavna utakmica. Ja osobno tu ni ne gađam njima neku formu da budu u fullu. Mi smo u nekom trenažnom ritmu i trebamo se odrediti, trebamo se pripremiti za ono što nas u stvari čeka, što nam je najbitnije.